Spremna sam da umrem za svog sina, ali ne i da sjednem na optuženičku klupu za njega. Ovo su riječi iz odbrane bivše predsjednice Vrhovnog suda koja je danas bila u ulozi optužene da je dio kriminalne grupe koju je formirao njen sin. Medenica smatra da je motiv optužnice politička osveta zarad, kako je kazala, rejtinga nove političke elite. Ona je u svojoj odbrani, koja je bila vrlo emotivna i nadahnuta, tvrdila da je u suštini ona žrtva političke odmazde, da će učiniti sve, čak da će ostaviti svoj život na optuženičkoj klupi, kako bi dokazala da nije kriva i da ne pripada kriminalnoj organizaciji, naravno negirala izvršenje krivičnog djela. Krivicu i navode iz optužnice da je organizator kriminalne grupe negirao i njen sin Miloš, kazavši da ga je gubitak oca naveo da se, kako je rekao, prepusti uživanju narkotika, ali da ih nikada nije preprodavao te da nema nikakve veze sa švercom cigareta. I da je takva jedna agonija u kojoj se našao dovela do toga da i njegova majka, niti kriva, niti dužna, bude akter jednog teškog i vrlo neprijatnog događaja. Povodom optužbe da je u korist sina uticala na ishod pojedinih sudskih predmeta, Medenica je kazala da joj sin nije smio spomenuti bilo koji, jer bi mu, kako kaže, oči iskopala, što je Miloš i potvrdio. Vijeće suda i danas je odbilo zahtjev odbrane za ukidanje pritvora Milošu Medenici, njegovom kumu Marku Vučiniću, kao i Vojinu Perunoviću i Marijanu Bevenji. Predlog za ukidanje pritvora odbrana ne samo što je ponovila na današnjem pretresu, već je iznositi na svakom glavnom pretresu, jer razlozi koji su dati, odnosno koji se daju za dalje trajanje pritvora, jednostavno po sudu odbrane naravno ne postoje. Specijalni tužioci Vukas Radonjić i Jovan Vukotić danas, međutim, nijesu bili izričiti da se predlog za ukidanje pritvora odbije. Državni tužioci su javili za reč i rekli da je to sad stanje tako, ali da ne znači da će to stanje biti tako za uvijek, da je moguće da dođe do nekih promjenih okolnosti već na idućem ročištu glavnog pretresa. Ukoliko ipak promjene ne bude, kao jedna od opcija otvara se jemstvo u koje advokati ne polažu mnogo nade, ali će ga ponuditi, makar za Miloša Medenicu. Zaista ne pamtim kada je posljednje jemstvo usvojeno. Ne pamtim. Dakle, pritvor kao nužna mjera je dobio primat u odnosu na sve moguće alternativne mjere. Biće ponuđene garancije kao što su porodične nekretnine koje su vrijedne i koje svakako mogu anulirati ovu opasnost od bjegstva. Osim Vesne i Miloša Medenice, danas je saslušan i Vojin Perunović, koji je priznao krivicu za prevoz tovara cigareta iz Luke Bar. Tvrdi, međutim, da nije znao o kakvoj robi riječ, niti da je nelegalna. U odbrani je naveo da mu je prilikom sklapanja sporazuma o priznanju krivice bivši specijalni tužilac Saša Čađenović tražio da potpiše izjavu koja se razlikovala od njegove prvobitne. U nastavku suđenja biće saslušano i preostalih 13 optuženih.